Knjiga Postanka, poglavlje treće. Zmija bijaše lukavija od sve zvjeradi što je stvori Jahve Bog. Ona reče ženi, zar vam je Bog rekao da ne smijete jesti ni s jednog drveta u vrtu? Žena odgovori zmiji, plodove sa stabala u vrtu smijemo jesti. Samo za plod stabla što je nasred vrta, rekao je Bog, da ga niste jeli, i ne derajte unj da ne umrete. Na to će zmija ženi, ne, nećete umrijeti, nego zna Bog, onog dana kad budete s njega jeli, otvorit će vam se oči, i vi ćete biti kao bogovi koji razlučuju dobro i zlo. Vidje žena da je stablo dobro za jelo, za oči zamamljivo, a za mudrost poželjno. Ubere ploda njegova i pojede. Dade i svom mužu koji bijaše s njom, pa je i on jeo. Tada se obadvoma otvore oči i upoznaju da su goli. Spletu smokova lišća i naprave sebi pregače. U to čuju korak Jahve Boga koji je šetao vrtom za dnevnog povjetarca. I sakriju se čovjek i njegova žena pred Jahvom Bogom među stabla u vrtu. Jahve Bog zovne čovjeka, gdje si, reče mu. On odgovori, čuo sam tvoj korak po vrtu, pobojah se jer sam gol, pa se sakrih. Na to mu reče, tko ti kaza da si gol? Ti si dakle jeo sa stabla s kojega sam ti zabranio jesti? Čovjek odgovori, žena koju si stavio uza me, ona mi je dala sa stabla pa sam jeo. Jahve, Bog, reče ženi, što si to učinila? Zmija me prevarila pa sam jela, odgovori žena. Na to Jahve, Bog, reče zmiji, kad si to učinila, prokleta bila među svim životinjama i svom zvjeradi divljom. Po trbuhu svome puzaćeš i zemlju jesti sveg života svog. Neprijateljstvo ja zamećem između tebe i žene, između roda tvojeg i roda njezina. On će ti glavu satirati, a ti ćeš mu vrebati petu. A ženi reče, trudnoći tvojoj muke ću umnožit. U mukama djecu ćeš rađati. Žudnja će te mužu tjerati, a on će gospodariti nad tobom. A čovjeku reče, jer si poslušao glas svoje žene, te jeo sa stabla s kojega sam ti zabranio jesti, rekavši s njega da nisi jeo, evo, zemlja neka je zbog tebe prokleta. S trudom ćeš se od nje hraniti svega vijeka svog. Rađat će ti trnjem i korovom, a hranit ćeš se poljskim raslinjem. U znoju lica svoga kruh svoj ćeš jesti, dokle se u zemlju ne vratiš. Taj zemlje uzet si bio, prah si, u prah ćeš se i vratiti. Svojoj ženi čovjek nadjene ime Eva, jer je majka svima živima. I načini Jahve Bog čovjeku i njegovoj ženi odjeću od krzna, pa ih odjenu. Zatim reče Bog, evo, čovjek postade kao jedan od nas, znajući dobro i zlo. Da ne bi sada pružio ruku, ubrao sa stabla života, pa pojao i živio navijek. Zato ga Jahve Bog istjera iz vrta Edenskoga da obrađuje zemlju iz koje je i uzet. Istjera dakle čovjeka i nastani ga istočno od vrta Edenskog, pa postavi kerubine i plameni mač koji se svjetlucao da straže nad stazom koja vodi k stablu života.